Drage Đakovčanke, dragi Đakovčani, dragi gosti iz svih krajeva Hrvatske i svijeta, dobra vam večer. Dobra ti večer, lijepa naša Slavonijo, zemljo plemenita. Dobro nam došli na još jednu divnu večer tradicija, boje, ljepote, izbor za najljepše nošeno narodno ruho. Pozdravljamo sve vas koji ste večeras došli u ovaj prelijepi ambijent Strossmayerova Perjevoja. Pozdravljamo naravno i drage nam domaćine i goste. Pozdravimo gradonačelnika grada Đakova, gospodina Marina Mandarića. Pozdravljamo predsjednika gradskog vijeća grada Đakova, gospodina Pavo Cindrića. Pozdravljamo i zamjenika gradonačelnika gospodina Antona Galića. A pozdravljamo i gradonačelnika prijateljskog grada Vrlike, gospodina Juru Plazonića. Također veliki pozdrav i svima koji ovaj program prate uživo putem društvenih mreža. Kroz ovaj program će nas večeras voditi moj prijatelj i večeras kolega Mato Ručević. I moja draga kolegica Zrinka Posavec. Vjerujemo naravno da ćete uživati, a predstavit ćemo sada i sve naše večerašnje natjecatelje. Oni sigurno s nestrpljenjem čekaju da ih mi predstavimo, pa vas molim da ih još jednom ohrabrite velikim pljeskom. Iva Živković iz Šljivoševaca, Osječko-baranjska županija. Tina Grgić iz Bebrine, Brodsko-posavska županija, u nošnji iz Starog Slatinika. Jelena Škarica iz Starih Mikanovaca, Vukovarsko-srijemska županija. Marina Vuksanović iz Kupine, Brodsko-posavska županija, u nošnji iz Donji Andrijevaca. Ivana Gregorić iz Orubice, Brodsko-posavska županija. Sad ćemo predstaviti momke, njih je večeras trojica. Davor Barukčić iz Stari Perkovaca, Brodsko-posavska županija. Luka Čančar iz Vrpolja, Brodsko-posavska županija. I treći je Marko Tremboš iz Piškorevaca, Osječko-baranjska županija. Predstavit ćemo sada i djevojke. Ana Ručević iz Budrovaca, Osječko-baranjska županija. Zatim Mija Pančić iz Habjanovaca, Osječko-baranjska županija. Sljedeća nam je Magdalena Sarić iz Slavonskog Kobaša, Brodsko-posavska županija. Dorotea Jukić iz Strizivojne, Osječko-baranjska županija. Ines Štivičić iz Orubice, Brodsko-posavska županija. Tena Babić iz Županje, Vukovarsko-srijemska županija, u nošnji iz Babine Grede.
Josipa Tomić iz Piškorevaca, Osječko-baranjska županija. Milan Oris iz Habjanovaca, Osječko-baranjska županija. Marta Lukačević iz Gornje Bebrine, Brodsko-posavska županija, a Unošnje iz Donje Bebrine. Marta Vrtarić iz Vrpolja, Brodsko-posavska županija. Klara Sudar iz Višnjevca, Osječko-baranjska županija, Unošnje iz Bizovca. Hvala lijepo našim dragim natjecateljima, zamolit ćemo ih sada da siđu sa pozornice, a evo dok oni silaze mi ćemo naravno predstaviti i naše drage članove stručnog žirija. Dakle, sve natjecatelje budnim okom su pratili i ocjenjivali članovi stručnog žirija. Ove godine u sastavu Janja Juzbašić, etnologinja iz Gradskog muzeja u Županji. Marija Gačić, etnologinja iz Heritage Chasera, platforme za primijenjenu etnologiju. I Ivana Dević, etnologinja iz Muzeja Đakovštine koja je i predsjednica stručnog žirija. Evo, hvala im lijepo, a dok naša žiri vrijedno radi, mi ćemo najaviti jednu zanimljivu pjesmu. Naime, ženska pjevačka skupina Skladovke još je 2018. godine snimila pjesmu Vezovi, koju ćete večeras čuti. Tekst i glazbu potpisuje naš Đakovčanin Zdravko Carević-Car, a aranžman također Đakovčanin profesor Josip Sajter. Đakovo nas pjesmom zove, dobrodošli na Vezove, kažu stihovi ove pjesme, pa poslušajmo Skladovke.